cijeli život radio u školi, nego sam posljednjih mandat zapravo HDZ-ove vlasti odradio kao zamjenik ministra i detaljno upoznao tu problematiku. Mogu reći samo to da je sada stanje sa udžbenicima takvo da je to pravi kaos. Naša HDZ-ova vlast je smjenjivala ministre pa i zamjenike zbog bezazlenih propusta udžbenicima, tako sad ja to vidim, u odnosu na ono što je sad na djelu. Pazite, tu je takav sukob interesa, takav sukob interesnih lobija po pitanju udžbenika, da će ovo biti jedan od zakona koji će se najteže donijeti. Ja ću kratko dati kritički osvrt i na jedan i na drugi zakon, a zatim ću nešto reći o koncepciji zakona kojeg radi HDZ. Zapravo sam razočaran posebno s prijedlogom koji je dao SDP. Što se tiče zakona Ministarstva prosvjeta i športa, moglo bi se reći jednom rečenicom, na zapadu ništa nova. Oni su toliko zapetljali stvar da su i dalje nastavili zapravo svoju tradiciju, a to je osnovati vijeće koje će osnovati podvijeće, to podvijeće će napraviti pravilnik, taj pravilnik će odrediti kako osnovati povjerenstvo koje će propisati standard, a šta je standard, tog standarda će se držati ministar. Sad sam malo to kao karikatur zapravo ispriča, ali to je na djelu. Ono što je učinio SDP, on je ukinuo vijeće. To je za pohvalu. Ali ne mogu zapravo vjerovati da, i pitam se, zar je ovo put približavanja europskim standardima i kriterijima? Uz ovakvo stvaranje kaosa, posebno što se tiče višestrukih naslova, a posebno na jedan i na drugi način otvaranja vrata korupciji. I mogu slobodno utvrditi, to je vraćanje na prije 15-20 godina na samoupravljanje, na uravnilovku. Europa ima pluralizam, ali ima i kontrolne mehanizme, pa i po pitanju udžbenika. Ona ima standarde od načina stjecanja doktorata pa sve do toga kako se bira udžbenik u sustavu naobrazbe. No da ja ne bi sad općenito duljio, ja ću se kratko, kao što sam rekao, svrnuti na ovaj zakon, ovaj nacrt zakona. Preskočit ću tu nekoliko članaka, mogu ih naknadno komentirati, ali posebno me zainteresirao članak 7, koji kaže 4 recenzenta. Ja se pitam ko određuje te recenzente. Meni je potpuno normalno da ih bira nakladnik, jer to je njegov posao, ovo što je rekao gospodin Šećić. Pa naravno, nakladnik mora dati gotov proizvod, on mora dati udžbenik koji će imati šansu probiti se u školski sustav. Na koji način? To je drugo pitanje. Dakle, on će birati, po mom sudu, najboljeg autora, najbolje recenzente, ako treba i 4, posebno mi se ovaj zadnji sviđa, ali pitam, ostaje dakle na tome, bira ih nakladnik, u redu. Na udžbenik kao takav ulazi u registar udžbenika nakon toga. Daljnjeg filtra nema. Možda bi to bilo dobro za neku sređenu zemlju, i vjerojatno jest, gdje postoji određeni kodeks ponašanja, odnosno svakog recenzenta takvog udžbenika, ako nije dobar, ako je loš, bilo bi stid staviti svoj potpis na taj udžbenik. Ali u našoj situaciji mislim da je to fikcija. Dalje, članak 9, posebno problematičan. I jedan i drugi zakon bavi se, oprostite na izrazu, stupidnošću postotka zastupljenosti udžbenika u školi. To je jedini kriterij. Ja sam uvijek za to da ljudi koji rade, oprosti, sam samo tih, imaju utjecaja na biranje udžbenika. Ali, realnost je nešto sasvim drugo. Oni koji zaista objektivno prosuđuju kvalitetu udžbenika i koji su motivirani da uzmu kvalitetan udžbenik, tih je jako malo. To je naša realnost. Ja sam o tome prijedlogu, odnosno konačnom nacrtu, progovorio u svom... Zakon o udžbenicima star je više od 20 godina. U saborskoj proceduri novi zakon. Može li se uopće zakonskim aktom zajamčiti kvaliteta udžbenika i uspostaviti red na udžbeničkom tržištu? Iako je Ministarstvo prosvjete sastavilo prijedlog zakona o udžbenicima za srednje i osnovne škole kako bi sredilo kaos u udžbeničkoj politici, nakon prvog čitanja u Saboru ne prestaju primjedbe na njega.
Od saborskog odbora za obrazovanje do nakladnika i prosvjetara gotovo da nema zadovoljnih. Iako posebno naglašavajući želju da se izbjegne svaka stranačka obojenost, Forum mladih SDP-a organizirao je okrugli stol s predstavnicima raznih stranaka, stručnjacima i nakladnicima, te predstavio svoj novi prijedlog zakona autorskog tandema Marije Lugarić i Zlatka Šešelja. Ono što smo mi pokušali predložiti je ne da kontriramo ministarstvo, nego zapravo da pokažemo da može funkcionirati drugačiji sustav. Sustav koji pokušava aktivirati struku, koji, znači od svih razina, od učitelja do metodičara. Posebnu odgovornost ovaj prijedlog zakona daje recenzentima, to jest onima koji će svojim znanstvenim ugledom stajati iza sadržaja, kvalitete i primjerenosti udžbenika. Možda bi to bilo dobro za neku sređenu zemlju i vjerojatno jest, gdje postoji određeni kodeks ponašanja, odnosno svakog recenzenta takvog udžbenika, ako nije dobar, ako je loš, bilo bi stid staviti svoj potpis na taj udžbenik. Ali u našoj situaciji mislim da je to fikcija. Istaknuvši neke dobre strane SDP-ova prijedloga, Dorešić misli kako i u ovom i u vladinu zakonu ostaju otvorena vrata korupciji, te je najavio skorašnje predstavljanje HDZ-ova nacrta istog zakona. Prema primjedbama iznesenim na okruglom stolu, saborske zastupnike ne čeka nimalo lagan posao, a roditelji i đaci za sad se ne mogu nadati čudu.